U proteklih mjesec dana program Obrtnik i partner u suradnji s agencijom Senior novim je, ali i postojećim obrtima ponudio jedinstvenu priliku. Dao je ime, slogan i logotip. Pogledajte tko se krije iza ove atraktivne ideje i koja će 3 obrta u novu godinu zakoračiti novim identitetom. Originalno ime, pamtljiv slogan i atraktivan logotip katkad su presudni kako bi se obrtnik izdvojio na tržištu i privukao nove kupce. Ovom se mišlju vodila i ekipa iz novoosnovane Zagrebačke agencije za komunikaciju i branding Senior, koji su u suradnji s nizom poznatih hrvatskih dizajnera osmislili 12 zanimljivih imena, slogana i logotipa. 3 od njih, Don Računko, Sendvič i Ziherica, putem programa Obrtnik i partner imali su mogućnost osvojiti domaći obrtnici, bilo početnici, bilo oni koji već imaju svoj obrt. Agencija Senior je nova na tržištu i mi smo na neki način u ovo dosta nezgodno recesijsko vrijeme vidjeli da nije baš lako kako novim igračima, tako i malima na tržištu. I upravo zato odlučili smo osmisliti jedan projekt koji bi bio zapravo dosta pozitivan za cjelokupno gospodarstvo i odlučili smo pokloniti obrtnicima i malim poduzetnicima naš rad. Uz Ivu Kaligarić agenciju Senior čini još i kreativni direktor Vanja Blumenschein. Gledajući zapravo imena koje inače obrtnici koriste, uvidjeli smo da nedostaje kreativnosti. Najčešće se tu koriste da li imena, prezimena, možda nekakve riječi koje uopće nemaju nikakve veze s time čime se oni bave. I upravo zato htjeli smo se na neki način odmaknuti od tog klasičnog imenovanja i udahnuti malo duha rješenjima. Iza ovih dvoje mladih kreativaca stoje brojne nagrade i priznanja, ali poznata dizajnerska imena, a duhovit pristup i igra riječima zajedničko su obilježje svih rješenja u ovoj akciji. Akciju Osvoji ime, slogan i logo za svoj obrt podržao je i Hrvatski zavod za zapošljavanje. Kroz njihov projekt samozapošljavanja bit će novim obrtnicima na tržištu ponuđena mogućnost da koriste jedno od naših brendova. Odaziv obrtnika nije izostao jer su mnogi u ovoj akciji prepoznali dobru ideju. Na natječaj je stiglo više od 50 prijava, a u akciji dijelimo 3 brenda koje smo zapravo usmjerili 3 različitim obrtima. No, niti obrtnici koji su ovaj put ostali bez nagrade neće ostati zakinuti. Nadam se da su putem ovog natječaja obrtnici uvidjeli važnost brandinga, pa samim time ukoliko žele da im u tom području pomogne, mogu nam se slobodno javiti. Tako da ćemo zapravo i za njih u nekakvim posebnim paketima koje smo prilagodili i financijski obrtnicima i njima pokušati pomoći. Za kraj, evo i dobitnika. Rješenje Sendvič, jako mekani sendviči, osvojio je Dario Grubišić iz Vukovara, koji se upravo sprema otvoriti svoj obrt. Rješenje Ziherica, sigurno najkrojačnica, ide u ruke obrtnici Slavici Predovan iz Rijeke, čiji se obrt bavi proizvodnjom tekstilnih proizvoda i popravcima. A rješenje Don Računko, bezgrešno računovodstvo, dobiva Ksenija Đikić iz Požege, koja se specijalizirala za knjigovodstvo OPG-ova.